Pojam digitalni nomadi više nije toliko neobičan i nepoznat. Odnosi se na ljude koji nisu fizički vezani u svoje radno mjesto i tu mogućnost žele iskoristiti radeći i usput putujući. Konekcija na internet je osnovni uvjet, a ostalo je sve nadogradnja, gdje se Hercegovina kroz projekt Recuper želi istaknuti na globalnoj sceni. Intera Tehnološki park kao implementator uz Gospodarsku komoru Federacije ima potrebno iskustvo. Mi smo ovaj put zapravo stvarno pristupili sustavno. Okupili smo dakle odličan tim ljudi koji ne samo u Bosni i Hercegovini rade na ovoj priči, nego u čitavom regionu i šire, tako da zapravo dobivamo feedbacke od njih što zapravo trebamo uraditi. Pripremamo web platformu na kojoj ćemo predstaviti sve one blagodati Hercegovine, dakle ne samo neke detalje oko prirodnih ljepota i slično, nego i smještanje kapacitete, čitav proces apliciranja za, u ovom slučaju, turističku vizu, u jednom trenutku nadamo se i vizu za digitalne nomade, ali za sve one informacije će moći potražiti, odnosno doći na naš web i dobiti te informacije. S druge strane, zahvaljujući našim vezama sa zajednicama digitalnih nomada u svijetu, mi ćemo na jesen dovesti ovdje 5 digitalnih nomada koji će proći čitav proces, čitav boravak jednomjesečni u Hercegovini i iskusiti to iz prve ruke i zapravo poslati svijetu najbolju moguću poruku što to mi zapravo možemo ponuditi. Geografska pozicija, relativno niski troškovi života, sigurnost, zajednica, prirodne ljepote, kulturna baština, gastronomija samo su neke od karakteristika zbog kojih postoji motiv za radni posjet i boravak. Ali tu su i druge prednosti zemalja van Europske unije, primjerice ograničen boravak unutar granica Schengena za neke države, što u BiH nije slučaj kao ni u Srbiji. Ipak to nisu neki turisti koji će doći ovdje i provesti 3 mjeseca, ne znam, šetajući i istraživajući samo neke lokalitete ili slično, nego su to ljudi koji žele da se osjete kao kod kuće. Tako da je njima jako bitno da mogu da se povežu i sa lokalnim stanovništvom, ali i da nađu neku zajednicu međunarodnih ljudi koji također borave na tom istom području. To je njima veoma bitno zato što je u pitanju specifičan životni stil i potrebno im je da ih neko još razume o svemu tome. Digitalni nomadi su nešto novo što nam dolazi, a pandemija je te procese samo ubrzala u smislu Bosne i Hercegovine kao slobodnije sredine, a s druge strane digitalno obavljanje posla van ureda je dobilo zamah. Ovdje je danas jedan okrugli stol na tu temu gdje mi evo želimo malo ispromovirati cijelu tu priču, istaknuti značaj i ulogu digitalnih nomada i u biti sve potencijale koje oni imaju za područje Hercegovine. Mišljenja sam da je zaista riječ o jednoj brzo rastućoj tržišnoj niši u turizmu koja će u budućnosti imati sve veći i veći značaj. EU for Business Recovery, čiji je dio Recuper, projekt je Europske unije koji pruža potporu Bosni i Hercegovini u ublažavanju ekonomskih posljedica izazvanih pandemijom COVID-a. Vrijedan 13,7 milijuna eura zajednički ga financiraju Europska unija i Njemačka. Traje sve do lipnja 2023. godine.